da ti slabiš vlastiti mir, a da toga nisi ni svjestan. Upravo sada, dok gledaš ovo, dijeliš stvari koje te je Islam naučio da čuvaš. I svaki put kada ih nemarno izgovoriš, skidaš s njih bereket. Ovo nije praznovjerje. Ovo je nešto na šta je poslanik upozorio. Neki blagoslovi ne nestanu zato što ih je Allah oduzeo, nestanu zato što je u njih bilo pozvano previše ljudi. Nisam ovdje da te utješim, ovdje sam da te probudim, jer sam gledao iskrene muslimane, dobre ljude, pobožne ljude kako gube mir, jasnoću i zaštitu, jednostavno zato što su govorili prije nego što je stigla mudrost. Tvoj jezik u islamu nije neutralan. On ili čuva ono što ti je Allah dao, ili to izlaže. I da, neke stvari koje ćeš sada čuti, učinit će da se osjećaš nelagodno. Zato hajde da govorimo o 5 stvari koje Islam uči da ne dijeliš, čak ni s ljudima koje voliš. Broj 1. Ne dijeli svoje lične, nezaliječene borbe. Prva stvar koju Islam uči jeste da zaštitiš svoju bol prije nego što zacijeli. Ne zato što je sram bolan i ne zato što trebaš patiti u tišini, nego zato što nije svaki slušalac iscijelitelj. Jedna od najvećih grešaka današnjice je miješanje i stresanja duše s iscijeljenjem. Ljudi govore o ranama koje su još otvorene onima koji nemaju mudrost, nemaju iskrenost i nemaju sposobnost da pomognu. I umjesto olakšanja, odlaze još teži. Poslanik nas je podučio nečemu vrlo jasnom: Allah voli da prikriva. On pokriva slabosti ljudi, njihove borbe, njihove trenutke ranjivosti. I kada Allah nešto pokrije, to nije poziv da se to nemarno izlaže. Neke borbe trebaju dovu prije razgovora. Neka bol traži seđdu prije priče. A neke rane trebaju vrijeme s Allahom prije nego što se ikada povjere ljudima. Islam te ne uči izolaciji. Uči te selektivnosti. Traži pomoć, ali traži je od onih koji zaista mogu pomoći. Broj 2. Ne dijeli tuđe greške i tajne, ovdje je Islam izuzetno strog. Ako ti je neko povjerio svoju slabost, svoju grešku, svoje privatne trenutke, to nikada nije bilo tvoje da to širiš. Ne da bi olakšao sebi, ne da bi se objasnio, čak ni s bliskim ljudima. Jer onog trenutka kada tajna napusti usta kojima je povjerena, ona prestaje biti informacija i postaje izdaja. Poslanik je bio jasan. Ko sakrije grešku muslimana, Allah će sakriti njegovu grešku na sudnjem danu. Ovo nije mala stvar. Kada dijeliš nečiju privatnu borbu, ti rušiš njihovo dostojanstvo. Kada ponavljaš njihove greške, produžavaš njihovo poniženje. Evo neugodne istine. Onaj ko danas sluša kako ti iznosiš tuđe slabosti, sutra će slušati kako neko drugi iznosi tvoje. Islam nas uči nečemu uzvišenijem, da je čast sveta, da je povjerenje emanet i da tišina može biti ibadet. Kada štitiš čast drugih, Allah te štiti na načine koje ni ne primijetiš, sve do dana kada ti to bude najpotrebnije. Broj 3. Ne dijeli privatne bračne stvari. Ovo mnogima stvara nelagodu. I baš zato to mora biti rečeno. Islam privatnost braka shvata izuzetno ozbiljno. Ozbiljnije od kulture, ozbiljnije od emocija, ozbiljnije od samo moram nekome reći. Svađe se dešavaju, frustracije se dešavaju, slabi trenuci se dešavaju, ali to nikome ne daje dozvolu da brak pretvori u temu razgovora. Ne s prijateljima, ne s braćom i sestrama, ne s roditeljima, osim ako postoji stvarna šteta ili stvarna potreba za intervencijom. Jer onog trenutka kada nemarno opisuješ ono što je između tebe i supružnika, ne oslobađaš se frustracije, već uništavaš svetost odnosa. Poslanik dao je jedno od najstrožijih upozorenja o ovome. Najgori ljudi po statusu kod Allaha na sudnjem danu bit će oni koji iznose ono što treba ostati privatno između supružnika. Ne zato što je brak savršen, nego zato što je brak svet. Danas ljudi ovo normaliziraju bez razmišljanja o posljedicama. Mala žalba postane priča, priča postane slika u nečijoj glavi. A kada se stvari poprave između supružnika, ljudi ne zaboravljaju, pamte svaku riječ koju si rekao. Islam štiti brak štiteći tišinu. Ako postoji nasilje, nepravda ili stvarna šteta, Islam dopušta traženje pomoći. Ali o tome ne govorimo. Govorimo o nemarnom dijeljenju, o pretvaranju prolazne emocije u trajnu štetu. Brak opstaje na povjerenju,
a povjerenje umire brzo kada se žrtvuje privatnost. Čuvaj svoj brak čuvajući svoj jezik. Broj 4. Ne dijeli svoja dobra djela. Ovo djeluje bezazleno, čak pobožno. I upravo zato je opasno, jer nisu sva dobra djela stvorena da budu viđena. U islamu vrijednost djela nije samo u tome šta radiš, već zašto to radiš. Čovjek dadne sadaku pa to usput spomene, neko posti pa to ubaci u razgovor, neko pomogne pa kasnije ispriča priču da inspiriše. I polako, bez da primijeti, publika postaje važnija od Allaha. Poslanik nas je upozorio. Djela učinjena radi pažnje ljudi gube svoju težinu kod Allaha, čak i ako su dobra. Ovo ne znači da nikada ne smiješ govoriti o dobrim djelima, ali većinu vremena ne govorimo da bismo poučili, već da bismo bili viđeni. Broj 5. Ne dijeli svoje bogatstvo i materijalne blagodati. Ovo se često pogrešno shvata. Islam ti ne govori da se stidiš Allahovih blagodati, niti da živiš u strahu od ljudi. Islam te uči skromnosti i zaštiti bereketa. Jer onog trenutka kada se blagodati nemarno spominju, prestaju biti zahvalnost i postaju poređenje. Povišica se spomene usput. Nova prilika se objavi prerano. Udoban životni stil se izlaže javno i odjednom prostorija više ne osjeća isto. Ne raduje se svako tvojim blagodatima. Ne dovi svako za tebe dok se smiješi. Poslanik nas je podučio. Tražite pomoć u ispunjavanju svojih potreba kroz diskreciju. Ne zato što su ljudi zli, već zato što su ljudska srca složena. Kada se blagodati stalno dijele, one privlače zavist, pritisak, očekivanja, sud, takmičenje. I ponekad, a da ni ne primijetiš, počneš živjeti za reakcije ljudi umjesto za zahvalnost Allahu. Islam te štiti od toga, učeći te ravnoteži. Budi zahvalan, budi velikodušan, ali budi i diskretan.